Ansambl broji 45 članova. Od dosadašnjih nastupa izdvajaju Brodsko kolo, dječju smotru folklora u Sićama, nastup u Repušnici, Starom Grabovcu, Velikoj Ludini, nastup na Novogradiškom glazbenom ljetu te na manifestacijama u organizaciji Turističke zajednice grada Nova Gradiška, manifestacijama u organizaciji Župe Jug Nova Gradiška. Organizatori su manifestacija Diko moja, priko kola priđi, te gradu na dar. Danas će se predstaviti sa pjesmama i plesovima Slavonije. Koreograf i voditelj skupine je Katarina Straga, a glazbeni voditelj je Veronika Terzić. Pozdravimo ih. Naše